Dame i gospodo, sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste se odazvali na pozivu na ovu tiskovnu konferenciju, prvu koju sazivam nakon 6 mjeseci. Da ne bi bilo zlonamjernih interpretacija, odmah ću na početku reći da razlog za ovu tiskovnu konferenciju nije rad vlade na čelu s Jadrankom Kosor, čijoj vladi dajem potporu. Potporu dajem ne samo stoga što je to provođenje programa na kojemu je Hrvatska demokratska zajednica dobila izbore 2007. godine. Tu mislim na nastavak rada na hrvatskom članstvu u Europskoj uniji, na reformu pravosuđa, na borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala, za koju smo još prije ljeta dovršili sve zakonske pretpostavke. Sjetite se paketa zakona iz konca lipnja prošle godine. Nego potporu vladi dajem i stoga što se dobro nosi s izazovima gospodarske krize. Međutim, razlog za ovu tiskovnu konferenciju jesu deficiti u vođenju stranke. Sazvao sam je nakon prvog kruga predsjedničkih izbora. Zbog toga što je Hrvatska demokratska zajednica na tim izborima polučila najlošiji rezultat od našeg osnutka 1989. do danas. Ponavljam, najlošiji rezultat na nacionalnoj razini. Ne govorim o lokalnim izborima gdje se u jednoj općini, županiji ili gradu može dobiti manje ili više. Govorim o nacionalnim izborima, to znači ili izborima za Hrvatski sabor ili predsjedničkim izborima. Ovo je najlošiji izborni rezultat. Odgovornost za takav rezultat ne leži samo na kandidatu Andriji Hebrangu. Taj rezultat je u mnogome slika nesnalaženja u vođenju stranke. A u tome vidim i dio moje odgovornosti. I to u nakani da se potpuno, ponavljam, potpuno povučem iz aktivne politike. Međutim, budući da je Hrvatska demokratska zajednica pobjednička stranka, a ne stranka od 12%, donio sam i zbog stalnih zahtjeva dužnosnika, članova i pristaša stranke sljedeću odluku. Svoju statutarnu ulogu počasnog predsjednika Hrvatske demokratske zajednice sa svim dužnostima i pravima od danas ću u potpunosti aktivirati. To je ono što sam htio izjaviti za medije, a sada izvolite s pitanjem. Katarina Periša.